Moje ime je Helena. A moje je Jelena. Pozdravljamo vas ispred osnovne škole Gvozd i naše učeničke zadruge Pčelica. Sad ćemo vam pokazati kako se izrađuju prirodne svijeće od pčelinjeg i sojinog voska. Za izradu svijeća potreban nam je sojin vosak u granulama, pčelinji vosak u sapnim osnovama, silikonski kalup, metalna posuda s kljunom, termometar, drveni štapići za ražnjiće, rešo, platnena rukavica i fitili. Sada ćemo pripremiti silikonski kalup za ulijevanje voska. Uzmemo fitilj dovoljne duljine i umetnemo ga u sredinu kalupa i dobro ga pričvrstimo. Potom uzimamo dovoljno čvrste elastične gumice i stavljamo duž cijelog kalupa, pazeći da su spojevi lijepo spojeni. Gumice ne smiju biti preslabe kako se vosak ne bi prolijevao iz kalupa, a ne smiju biti niti prečvrste kako se kalup ne bi deformirao i svijeća ne bi lijepo izgledala. Pomoću drvenih štapića pričvršćujemo fitilj i stavljamo ga u sredinu kalupa. Sada je naš kalup spreman za ulijevanje voska i možemo krenuti topiti vosak. Upalimo rešo, punimo metalnu posudicu komadićima sapnih osnova i uz miješanje topimo vosak. Prilikom topljenja voska moramo biti vrlo oprezni i pažljivi kako se ne bi opekli rastopljenim voskom ili li ga prolili. Sojin vosak se topi na temperaturi od 60 stupnjeva Celzijevih, a pčelinji vosak se topi na temperaturi od 62 do 72 stupnja Celzijeva, ovisno o količini pčelinjeg voska. Temperatura voska nam je 72 stupnja i sada je vosak spreman za ulijevanje u kalup. Kada smo lijepo rastopili vosak, vosak je spreman za ulijevanje u kalup. Vosak ulijevamo na otvor u silikonskom kalupu, pazeći da ga nalijemo do vrha. Gornji dio kalupa će biti donji dio svijeće. Nakon 3 do 4 sata, kada se vosak dobro ohladi na sobnoj temperaturi, možemo krenuti skidati štapiće i elastične gumice. Gotovu svijeću izvaditi iz kalupa. Te višak fitilja odrezati škarama i naša prirodna svijeća je gotova. Jako je lijepe smeđe boje i lijepo miriše. 2002. godine naši zadrugari uz pomoć učitelja Tihomira Šalića uzgajali su pčele i proizvodili med, te sad mi nastavljamo njihovu kulturnu baštinu. Pozdrav od Pčelica!